kada promišljamo o našoj budućnosti, promišljamo o našoj prošlosti. Nove planove uspoređujemo sa starima, nove uspjehe gradimo na prijašnjim pogreškama. Propitujemo perspektive, pitamo druge da pristupe našem problemu, te nam kažu gdje griješimo. Počinjemo povlačiti paralele između događaja, prepoznajući sličnosti, ali i razlike svojstvene vremenu zbivanja. Štoviše, shvaćamo da ne možemo obuhvatiti cjelinu, ali kako različitim metodama možemo korak po korak prići bliže rješenju. Čini nam se kako uvijek nešto nedostaje, kao i da se sa svakim novim dokazom izmjenjuje ono što smo dotad mislili o tome. Ali to je povijest i konačnih interpretacija nema. Od uvijek me zanimao rad u školi, stoga sam se u studij hrvatskog jezika odlučila upravo za povijest. Važno ju je promatrati u duhu vremena i smjestiti je u odgovarajući kontekst. Mislim da je povijest veoma bitna za svih nas, jer da bismo bolje razumjeli budućnost, važno je shvatiti sve ono prethodno. Lucien Febvre jednom je napisao kako je puki sakupljač pretpostavljenih činjenica koristan kao sakupljač kutija za šibice. Na povjesničarima je da povežu, razumiju, te ispričaju priču u kojoj će svoje mjesto naći svi akteri na povijesnoj sceni. Iako sam osnovnu i srednju školu završio u Zadru, odlučio sam se za studij povijesti u Rijeci. Rijeka me kao grad privlači po svojoj klimi i mentalitetu, a dolaskom u Rijeku sam stekao nova iskustva i poznanstva. Povijest me uvijek privlačila kao znanost, a Filozofski fakultet u Rijeci pruža ono područje koje mi je najzanimljivije, suvremenu povijest i filozofiju. Današnji svijet više nego ikad traži osviještene čitatelje. Ljude koji će iz različitih perspektiva moći dati odgovor koji će odjekivati. U trenucima dok promišljamo pitanja globalnog zatopljenja ili državnih nestabilnosti ili naše svakodnevice, povjesničari nam mogu pokazati kako su zajednice iz prošlosti reagirale u sličnim trenucima. Ona nam daje uvid u budućnost, kao i potrebno samopouzdanje da istupimo i reagiramo u sadašnjosti. Preddiplomski studij povijesti možeš upisati u kombinaciji s mnogim drugim studijskim programima. Posebnost našeg studija je veliki broj sati stručne prakse u muzejima, arhivima, turističkim zajednicama i udrugama civilnog društva. Kada kažem povjesničar, kažem muzej, institut, arhiv. Ali kažem interpretacijski centar, udruga, think tank, jer naše znanje i vještine svoje mjesto mogu pronaći u različitim institucijama i medijima. Studij povijest interpretacije baštine otvara niz novih perspektiva studentima željnih probijanja novih puteva kako u znanosti, tako i u zajednici. Diplomski studij povijesti nastavničkog smjera nudi raznovrsne kolegije i osposobit će vas za predavanje suvremene, znanstveno utemeljene historiografije u srednjim i osnovnim školama, gdje ćete stečeno znanje i iskustvo moći primijeniti u praksi. Ponosni smo na postignute rezultate naših studenata na praksi, na njihovu zainteresiranost studijem i na uspješna izlaganja na znanstvenim skupovima, jer ih naš studij vodi prema razvoju kritičkog mišljenja, što im kao povjesničarima daje važnu ulogu u zajednici. Na odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta u Rijeci jedino tako znamo pristupati povijesti. Naši studenti i profesori ne otkrivaju povode, uzroke i posljedice onoga što čini naše društvo danas, a nadamo se kako ćete upravo vi proniknuti društvo sutrašnjice. Stoga, dođi studirati na naš odsjek, dođi u Rijeku.